Dobro jutro. Kako to biva između Božića i Nove godine, gosti, rodbina, kumovi i dalje kapaju, a vi želite biti inventivniji od posluživanja francuske sarme od ojka. A kako vam zvuči pulled pork? Sad ću napraviti mješavinu kojom ću začiniti dodatnu lopaticu. Smeđi šećer, kari, mljevena paprika i malo začina za svinjetinu. Pulled pork ću pripremiti u ovom višenamjenskom kuhalu, to vam je nešto kao ekspres lonac nove generacije koji znatno skraćuje pripremu jela. Dodajem meso i pržim i s jedne i s druge strane dok ne bude dovoljno smeđe. Sad ću dodati malo pasate i temeljca pomiješanog s jabučnim octom. Već se u ovom aparatu pulled pork peče znatno kraće, ali ja ću staviti još i poseban poklopac koji će ga pretvoriti u pećnicu. Možda tijekom godine nemate previše vremena, ali u ove božićne novogodišnje dane želite da vam kuća miriši po domaćem kruhu. Ne morate biti prespretni i znati kako napraviti svoj, jer postoje ove gotove mješavine za kruh. Dodajem kvasac i 380 ml tople vode. Kruh ću ispeći u ovom inteligentnom kućnom roštilju koji ima dodatak za pečenje biskvita. Mješavina odstajala pola sata, stavit ćemo ju peći na 35 minuta na 220 stupnjeva. Kad biram kuhinjske ručnike imam 3 kriterija: da dobro upijaju, da su velikih dimenzija i da su iz obnovljivih izvora. U svinjetinu nećemo poslužiti francusku, već ćemo nešto originalnije. Coleslaw salatu koja je mješavina zelja, mrkve, a dodat ćemo i koji slajs jabuke. Začinit ću s mješavinom vrhnja i majoneze i dodati sol i papar. I malo limunovog soka za svježinu. Trganu svinjetinu poslužit ću u tortilji. U ovom slučaju uistinu slika govori 1000 riječi. Sočno, ukusno, a i originalno. Nakon ovog ne možete ne napraviti i originalni desert. Kako vam zvuči veganska torta od datulja i badema? 150 grama badema, 50 grama kokosovog brašna i datulje kao najukusniji izvor željeza. Utisnut ću smjes u kalup i staviti 15 minuta u zamrzivač. Za kremu nam treba 300 grama indijskih oraščića koje smo namakali preko noći. I od zaslađivača biram agavin sirup, 2 žlice sirovog kakaa i malo mirišljave vanilije. Krema je gotova i torta ide u zamrzivač na 2 sata. Vjerujem da je teško zamisliti da nešto bez jaja, brašna, šećera, maslaca može biti ovako ukusno, ali je. Neka izrada zdravih slastica bude dio vaših novogodišnjih odluka. Sretna vam Nova godina!